Jeste li znali da žene čine 52% europske populacije, a samo njih 17% ima poslove vezane uz informacijsko-komunikacijske tehnologije, IKT? U IKT kompanijama među razvojnim programerima samo je 9% žena, odnosno 19% na rukovodećem položaju. Samo 1 od 6 stručnjaka u EU, odnosno 1 od 3 diplomanta iz područja znanosti, tehnologije, inženjerstva i matematike, STEM, je žena. Jeste li znali da je u IKT sektoru u Hrvatskoj svaka 7. zaposlenica žena, a u Europskoj uniji svaka 6. Djevojke i žene u Hrvatskoj rjeđe biraju STEM studije, te imamo manje diplomiranih STEM studentica i IKT stručnjakinja. I zato Hrvatska ide u korak s Europskom unijom u promoviranju i osnaživanju uloga žena u digitalnom svijetu. Sve informacije na jednom mjestu: rdd.gov.hr